I ove godine u mjestu Rije u Novotravničkoj župi Rankovići okupio se veliki broj vjernika koji su se došli pokloniti ubijenim hrvatskim civilima i vojnicima, koje su godine 1944. pogubili partizani. Događaj se u narodu dugo nazivao Travnička tragedija. Ovdje ljudi dolazi radnim danom i sjeće pale, ovom se uvijek govorilo međunarodno da je ovdje u pripadu Travnika po povjesničama od 2000 do 3000 ljudi ubijeno i doveženo ovdje u jame koje nemaju dna. Tako da je narod uvijek dolazi, vrlo rado dolazi. Ovo je dugo čuvana tajna. Dugo čuvana tajna. Dolaskom demokratizacije 90. je urađen i spomenik i oni su napravili zlo od 23. do 25. listopada, pa je nedjelja što bliža tome datumu dan kada se ovdje skuplja cijela srednja Bosna da se sjeti svojih poginulih. Upravo u ovim jamama veliki je broj i Hrvata s Kupresa. Njima u spomen njihovi kuprešaci svake godine u listopadu posjete ovo mjesto. Ubijeni su bez suda i suđenja. Pa nažalost, ovo evo, čuli smo danas, ovo nije ni prvi slučaj, ni prvi put da se ovo dešava Hrvatima na ovim prostorima, kako u Drugom svjetskom ratu, tako i Domovinskom ratu. Nažalost, mnogi su ostali ubijeni, civili i vojnici, ali evo, bez suda njihovi krvnici i dalje šetaju slobodno ovom zemlju. U Bosni i Hercegovini oko 500 je ovakvih stratišta, u Hrvatskoj 700. Stoga je zadaća Hrvatskog žrtvoslovnog društva, kako su kazali, voditi brigu i spomen na hrvatsku žrtvu kroz povijest. S ovoga mjesta trebamo poslati poruku i šaljemo poruku da hrvatske žrtve ne smiju biti zaboravljene, jer povijest nas uči, a povijest je učiteljica života, da oni koji ne poštivaju svoje mrtve iz prošlosti, iduće generacije njihove djece i potomaka će doživjeti iste sudbine, a da neće znati zašto im se to događa, jer nisu ništa sačuvali iz prošlosti. I eto, to je nam važno i prvenstveno Hrvatsko žrtvoslovno društvo radi na tome da se sazna istina i da se poštivaju žrtve. Svetoj misi na Rijama, koju je predvodio kupreški župnik don Tomislav Mlakić, gdje su kod spomen obilježja položeni vijenci i upaljene svijeće, prethodila je procesija križni put vjernika od župne crkve u Rankovićima do šumarka Rije, koje čuva tajnu nikad neistraženih jama i grobišta.